se dotaknuti u najkraćim crtama stvari koje su emotivne, duboke, ali ih moram komentirati. Znači, čuli smo u susjednoj Bosni i Hercegovini, Republici Srpskoj ovih dana komentare i pretenzije na hrvatski teritorij o tome kako je Dalmacija srpska, apsolutno nešto neprihvatljivo za Republiku Hrvatsku. Žao mi je ponovno mlakih reakcija od službene hrvatske vlasti. Drugi segment, ponovno slabe reakcije, je ova nesretna situacija sa dolaskom Dačića u Republiku Hrvatsku. Mlaka reakcija čovjeka koji izravno protežira velikosrpsku politiku, dovoditi u ravan i na skup hrvatskog premijera, premijera hrvatske države, predsjednika hrvatske vlade, da su tu ravnopravni i da je u društvu takvih osoba za mene i za veliku većinu građana Republike Hrvatske velika sramota. I treće, dozvoliti ovakvu situaciju kako smo po ne znam koji put doživjeli, ovaj put u pogledu mobilizacije djelatnika Ministarstva unutarnjih poslova i njegovog angažmana potencijalno na Kosovu je apsolutno nešto što je neprihvatljivo, nevjerojatan propust službi Republike Hrvatske da si dozvole da netko hrvatskog policajca digne, mobilizira, angažira u potencijalnom sukobu na Kosovu. Jednako tako je to mogu biti potencijalni sukob i u Hrvatskoj, je neviđen propust. Propust koji je baziran isključivo na dva interesa. S jedne strane, koalicijski partner, broj 1, SDSS i etnobiznismeni koji kadroviraju kako god hoće u ovoj državi i protežiraju svoje kadrove, a drugi interes opstajanja na vlasti po svaku cijenu, nebitno koliko će to koštati Hrvatsku i hrvatski narod, govorim o gospodinu Andreju Plenkoviću i njegovom HDZ-u, koji zbog opstanka na vlasti pristaju na ovako kadroviranje, guraju svakog onog koji ima kvalitet, ko može donijeti promjenu, a u prvi plan nameću svoje poslušnike. Primjer za to vam nije samo ovaj policajac, primjer za to vam je i Banovina, primjer za to vam je pad rakete od 15 metara na glavni grad, primjer za to vam je rafinerija Sisak, dakle mogao bi nabrajati u nedogled gdje izravno zbog takve politike uhljebljivanja na štetu Republike Hrvatske i hrvatskog naroda s ovom vladom doista ostaje onaj dojam da je svaki dan izgubljen dan.